Wendy sve popravlja. O, Wendy, pogledaj. Samo trenutak, zauzeta sam s gledanjem mjesta. Wendy, hoćeš li me molim te odvezati? Jeste li vidjeli kratere na mjesecu? Izgledaju kao oči, zar ne? Lady! Dajte da pogledam, ja sam stručnjak za pletenice. Ako ovo stavim ovdje, pa sad ovdje... Auć! Wendy, u pomoć! Što to radite? U redu, sada ću vas je osloboditi. Idemo! Ovo je zahvat, jer ti se vrti kao na vrtuljku! Sada ću još ubrzati. Ups, na užeto čvor! Wendy, hoćeš li nam pomoći? Možeš li probati odpetljati taj čvor? Jeste li vidjeli kako se mjesec smiješi? Auć! Wendy, njen mjesec uvijek je u oblacima i ne obraća pažnju na nas. Nije dobra prijateljica. Uvijek misli samo na sebe i ne pomaže nam. Možeš li pokupiti Missy? Ne znam ni gdje bi počela. Želiš li da ti ih pomognem popraviti? Znaš li kako? Sumnjam da je teže nego dobiti diplomu iz astrofizike, zar ne? Volan ide s gornje strane. Ali to je kotač. Ha? Tako je. Kotač ide na zemlju. Koliko kotača uopće ima? Hej, trebate li pomoć? Da, molim. Ja ću popraviti. Samo treba malo pomaknuti ovdje i malo ondje. Ja ću popraviti. Postoji razlog zašto smo tako dobre prijateljice. Tada! Nema na čemu, prijatelji. Uvijek možete računati na mene. Ova ide ovdje, a ova ide tamo, a ova... Hej, trebate li pomoć? Ne, hvala. Skoro je gotovo. Ispalo je savršeno. Idem pomoći svojoj super prijateljici Lady. Moraš mi pomoći popraviti auto. Užasan je. Vidi kako je popravila Casey-nu ogradu. Ja ću ih pokupiti. Ostavi moj auto. Ovo je užas. Pokušala nam je pomoći, ali ovom brzinom ostaćemo bez ograde i kotača. Neka joj netko kaže da prestane. Daj da ti pomognem, prijateljice. Nema potrebe. Za pomoć oko popravka. Baš sam užasna. Pa, stvarno sam dobra u tome. Možemo raditi zajedno kad god poželiš. I usput, nisi užasna. Ti si stručnjak za astrologiju. Rado bih učila od tebe. Da! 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 Vini, ja ću to popraviti. Ne!